Pa bila je zaista tuža atmosfera nakon utakmice, što je normalno razočarenje i ovi mlađi igrači su došli do nečega što možda nisu očekivali da će se desiti tako brzo i tako i na takav način. Izgubiš u polufinalu, tvoj san se ne ostvari da igraš finale svjetskog prvenstva. Međutim, ja sam dečkima rekao da moraju dignuti glavu gore. Moraju biti ponosni što su napravili, da su dali svoj maksimum i da je ovo za njih velika stvar da uopće igramo za treće mjesto za svjetskom prvenstvu. Ne smijemo samo potonti i past. Treba će nam snage, dosta se vratimo i stoga smo danas napravili normalan program i trening sada i regeneraciju. Jer nije lako. Onaj ko izgubi u polufinalu, taj uvijek ima velikih, velikih problema da se vrati i da za treće mjesto bude spreman. I to je najteža i najgora utakmica. I oni tu moraju biti svjesni da imaju ipak za nešto se boriti. Ja na tome radim, o tome govorim i na to ih spremam. I rekao sam, pa da mi igramo evo za treće mjesto na svijetu, dečki, to je isto fantastično. I da je netko meni i svima njima rekao, igrate vi za treće mjesto prije ovoga svjetskog prvenstva, mi bismo to potpisali. Ja osobno bi, jer kad pogledate koje su sve reprezentacije već davno kući, a Hrvatska je opet drugi put za redom, ostaje do kraja turnira, igra svih 14 utakmica, da je to nešto fantastično i mislim da dečki moraju biti ponosni. Ja sam ponosan na njih što su napravili. Neću raditi sad analizu gdje mi jesmo, ali mi moramo biti zaista realni u ovoj cijeloj priči i objektivni i shvat da smo napravili fantastičnu stvar i više nego od svih očekivanja.